Dobar dan, evo i danas smo ovdje u Jasenovcu na spomen području. Došli smo obilježiti 76. godišnjicu proboja iz ustaškog koncentracijskog logora Jasenovac. Došli smo odati počast svim žrtvama režima NDH i strašnim zločinima koji su počinjeni u ovom logoru i u drugim logorima protiv Židova, protiv Srba, protiv Roma, protiv Hrvata, antifašista, demokrata. To je sigurno jedno od najtragičnijih razdoblja hrvatske povijesti i važno je i da nove, mlade današnje generacije osvijeste te činjenice, da s njima budu upoznati, da ovo bude dio našeg obrazovnog sustava i da sve generacije prvo nikad ne zaborave ove strašne zločine koje su događali ovdje i diljem Europe u sličnim logorima tijekom Drugog svjetskog rata, te da postoji jasna i zajednička osuda tih zločina. Također, želim reći da smo mi ovdje i ove godine, kao što smo bili svake godine tijekom našeg prvog mandata, kao što ćemo biti i do kraja mandata, a dolazit ćemo izgledno kasnije. Sa pijetetom i sa svješću da ovakve zločine ne smijemo dozvoliti da se bilo kada ponovimo. Hoće li nakon lokalnih izbora ići u Sabor izmjene kaznenog zakona prema kojima bi se sankcioniralo svako isticanje i promocija ustaških simbola? Vi znate da prema našem kaznenom zakonu oni danas nisu dopušteni, su zabranjeni. Ja mislim da je ovdje prije svega pitanje ujednačavanja sudske prakse i postupanja. Ta tema je dugo s nama. Ja cijelo vrijeme smatram da svatko ko zna nešto o našoj povijesti, ko zna nešto o logoru Jasenovac, ko razumije šta ti simboli znače za pripadnike židovskog naroda, za pripadnike Srba, za pripadnike Roma, za pripadnike antifašista, razumiju da to nisu nazivlja koja treba koristiti.